Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedan indeks. Večeras pogledajte. U Pazinu održan međunarodni stručni skup i izložba Genealogija praksi i diskursa o inkluziji i isključenosti u Istri. U Pulskom Čirkolu koncem travnja je svečano otvorena izložba učenika iz 6 europskih zemalja, kao i predstavljanje Erasmus Plus projekta Festival Tradicija. U Puli će se od 11. do 13. svibnja održati prvi kongres o umjetnoj inteligenciji u medicini. Više u minutama koje slijede. U Pazinskom Kaštelu je održan dvodnevni međunarodni stručni skup i izložba Genealogija praksi i diskursa o inkluziji i isključenosti u Istri, koji su zajednički organizirali Etnografski muzej Istre i Njemačko sveučilište u Tübingenu. O izložbi Vajka kontra, istraživački centar 923 Ugroženi redovi, kojom je otvoren skup, više nam je rekla njena autorica Daniela Simon, znanstvena suradnica i predavačica na sveučilištu u Tübingenu. Ja sam autorica, ali iza mene stoji jedan cijeli tim. Znači, mi smo došli tu kao petročlani tim koji je radio na cijelom projektu i na izložbi. Tekstovi izložbe jesu moji, ali cijeli dizajn i cijela ideja, tu je mnogo drugih ljudi još uključeno. Mi smo stigli tu iz učilišta u Tübingenu, tamo smo znanstvenici, profesori, profesorice, znanstveni suradnici na različitim kvalifikacijama, na različitim mjestima i uključeni smo zapravo jedan veći odsjek koji se bavi ne samo Istrom, ali se bavi temama kao što su ugroženi poreci, ugroženi redovi, znači društvima koja se u određenom periodu nalaze pod stresom, koji su u nekoj krizi, iste krize proizlazi nešto novo. I tako smo mi razvili jedan projekt koji je prvo bio usmjeren na Istru u 19. stoljeću, tako da je taj dio izložbe posvećen Istri u periodu između 1870. i 1914. znači do početka Prvog svjetskog rata i gdje je došlo do stvaranja jedne vizije o Istri kao multikulturalne zajednice različitih ljudi koji su hibridni. Kulturalno hibridni. Znači taj izraz hibridnost je zapravo nešto što je stvoreno u Istri. I nalazimo taj izraz u radovima austrijskih, prije svega austrijskih znanstvenika, etnologa i antropologa koji u to vrijeme putuju Istrom i bili su susreću tu raznolikost, višejezičnost, multikulturalnost i onda kažu to je hibridno, to je nešto novo i tako cijelo austrijsko carstvo bi moglo biti jednog dana. Jer u tom periodu se stvara i taj fenomen nacionalizma, pa znači dolazi do raznih struja gdje ljudi pokušavaju, znači neki akteri koji možemo nazvati političke elite, pokušavaju pridobiti i stvoriti nacionalne zajednice. I onda su oni konfrontirani. S jedne strane postoji ta vizija o multikulturalnosti i hibridnosti, znači izmiješanosti ljudi, a s druge strane ljudima lokalnim je vrlo važno napraviti nešto što se zove nacionalna zajednica, nacionalna grupa. I dolazi tu sukoba na lokalnom nivou i prilikom tih sukoba stvaraju se nove riječi. Znači imamo te neke kolokvijalne izraze kao što su šarenjaci, potalijančenjaci, što se ne poklapa baš sa tim nekim znanstvenim pogledom na Istru, gdje su državni, odnosno carevinski stručnjaci pokušavaju od Istre napraviti nešto kao mali model, kao malu laboratoriju, nešto što bi bilo za cijelu, primjer, super primjer za cijelo carstvo, ali u lokalnom kontekstu to ne funkcionira, jer to imamo izraženu italijanizaciju, imamo izraženo stvaranje nacije. I onda te struje sve onako vuku jedna protiv druge, odnosno potišću se i onda se stvara novi rječnik, ljudi se opisuju po prvi put, znači imamo stvari kao što su istrijanstvo, nešto što nam je poznato iz današnjeg doba, posebno od 90-ih, to je nešto što se zapravo rađa već u 19. stoljeću za ljude koji se opisuju kao istrijani jer su nekako neopredjeljeni, jer su i dio italijanske, tako i kao i hrvatske ili slovenske, recimo etničke ili kulturne zajednice. Znači istrijanstvo, hibridnost, multikulturalnost su svi izrazi koji su jako tipični za Istru 19. stoljeću.
početkom Prvog svjetskog rata, sve to pada u vodu i dolazi do zatišća tih diskursa, znači više nikome nije u cilju promovirati Istru koja je više jezična, jer je to dolazi do jakog, do masovnih krvoprolića i svih tih stvari i masovnih migracija. Da bi se tek onda od 1960. ali mahom 70. godina ponovno pobudila ta misao o koegzistenciji multikulturalnosti, znači poseže se u povijest, u tu čarobnu škrinju sa povijesnim epitetima i onda se pronalazi ponovno taj neki identitet, znači potraga za identitetom Istre koja bi bila zemlja svih ljudi koji u Istri žive. Od 70. pa nadalje taj intelektualni diskurs se pretača u politiku. Onda dolazi do stvaranja IDS-a, DDI, koji masovno prihvaća tu recimo taj narativ o multikulturalnosti i suživotu kao nešto, kao jednu temu koja zapravo pobjeđuje razlike među ljudima. Autorica izložbe ističe kako svugdje gdje postoji inkluzija, postoji isključenost, te kako njihovo istraživanje ima kritički pogled na pojam istrijanstva još od 19. stoljeća do danas sa osvrtom tko je isključen iz tog procesa. Kada je riječ o drugoj polovici 20. stoljeća, tada dolazi do transformacije društvenih sustava, ali i gledanja na sveopću populaciju, ističe autorica. Dolazi do tog, kako reći, miješanja nacionalizma s jedne strane, ali do upliva europeanizacije i globalizacije s druge strane. Znači, ljudi opet su nekako na nekom presjeku sistema i ideologija. I uvijek je pri tom procesu neko isključen. U 19. stoljeću su to bile druge grupe nego danas. I ta Istra i to istrijanstvo na koje sada gledamo je većinom istrijanstvo to sa strane, jer Istra pripada većinski Hrvatskoj državi, dok slovenski dio Istre je teško istražiti, jer tamo je puno manje toga što mi nazivamo istrijanstvo i ljudi se ne opredjeljuju tako i nema tu neke političke struje koja je snažna, koja bi zagovarala tako nešto. Znači, osvrt je na hrvatski dio Istre. Organizatori simpozija, koji je bio interdisciplinaran, a na kojem je sudjelovalo 10 izlagača, organizirali su doktoranti sveučilišta u Tübingenu, Luka Babić i Lorena Popović. Nije samo povijest da pogledam kaj se desilo na političkoj razini, nego isto kako ljudi doživljavaju svaki dan, jedan običan dan. I to je, naravno da je hrana, onda isto dio od toga, onda, pa zašto ne? I tu se prepoznaje ekskluzija i inkluzija kad govorimo o hrani. Da, naravno. I recimo to što sam ja jela kao dijete, to što je moja baka, moj deda, to što su oni kuhali, tako sam ja odrasla. I recimo kad dođe nešto iz jednog drugog kraja i oni imaju drugi način jela kako se kuha i to sve. I to je isto jedan proces od inkluzije i ekskluzije. Znači ja mogu njima pokazati kako sam ja recimo jela štrukle kao dijete, onda mogu njima pokazati kako se pripremaju štrukli. A oni na drugoj strani kako su oni jeli ovdje maneštru, i oni može meni pokazati kako ja onda na kraju mogu pripremiti maneštru. I to je isto jedna razmjena, ali to isto znači ja moram biti, ja moram imati volju da drugima pokažem moj dio kulture i naravno obrnuto. Moja disertacija se bavi sa nacionalnim manjinama Istre od 70. od 60. možda do dan danas. Puno se pisalo o Istri, puno se pisalo o istrijanstvu, ali zaboravilo se nacionalne manjine i meni je jako bitno da se čuje i njihov glas i njihovu perspektivu i zato sam se odlučio za tu temu. A onda pretpostavljam da su izvori istraživanja od 70. na ovo, u stvari upravo dnevni tisak vijesti i ono što se pojavljivalo pred širokom publikom. Da, znači izvori su novine, pogotovo Glas Istre, Istarski glas koji je postojao od 90. do 2003. Također i izvori iz arhiva, iz Zagreba, iz Pazina, iz Rovinja, isto također iz Rijeke. A i vodili smo intervjue sa ljudima koji su to sve doživjeli, znači sve ukupno još nekih 50 intervjua i to sve ukupno su naši izvori za projekt. Jedan od sudionika skupa bio je i povjesničar i profesor sa Pulskog filozofskog fakulteta Igor Duda.
Moja istraživanja nisu specifično zadnje godine usmjerena prema Istri ili prema ovim temama vezanima za suvremenu istarsku povijest, ali uvijek se nađe materijala. Dakle, ako istražujemo nešto šire područje, uvijek ima u arhivima ili drugom gradivu koje koristimo nešto zanimljivih detalja, a uz sve to što znanost daje kroz istraživanja, sigurno i postoji ono življeno iskustvo. Dakle, uvijek je zanimljivo vidjeti i usporediti kako mi koji jesmo ovdje iz dana u dan vidimo i doživljavamo i procjenjujemo neke pojave, procese, a kako to čine kolege znanstvenici iz inozemstva koji imaju istraživački projekt. Ovo je sigurno vrijedna inicijativa i vrijedan projekt i odlično je da su u jednom malom segmentu svoga ogromnoga projekta koji zapravo globalno pokriva tematiku urušenih poredaka kojima se bave. Dakle, odlično je da je Istra jedna od tema u tome projektu i meni je drago što sam ovdje sad na ovom skupu doista obični sudionik. Dakle, ja sam se prijavio kao i niz drugih i izlaganje je prihvaćeno. Izlaganje je iz konteksta ovoga većega višegodišnjega projekta Mikrosocijalizam u kojem jesam, pa će ta jedna mikrohistorijska tema iz razdoblja socijalizma i biti tema mojega izlaganja i kolege iz Tübingena podržavam koliko mogu. Dolazili su i k nama na Pulsko sveučilište u zadnjih godinu dana, razgovarao sam s njima i bit će zanimljivih rezultata iz svega toga čime se oni bave. Istra u zadnjih 50 do 70 godina je sigurno vrlo intrigantna tema zbog svega onoga što se događalo ranije u 20. stoljeću, nakon Prvog svjetskog rata, nakon Drugog svjetskog rata i sve ono što prolazimo i do 90. ali u zadnjih, sad se već skupilo 30 godina dobrih, što je fin odsječak vremena za istraživanje i mislim da u sve druge znanstvene discipline niti povjesničari više ne trebaju puštati to vrijeme da odstoji, da se ohladi, nego da se zapravo i povijest može vrlo aktivno baviti tim temama. Uostalom, ta ideja o povijesnom odmaku koji moramo imati da bismo nekoj prošloj temi pristupili je zapravo zamire. Tako da postoji povijest 2018. Zašto ne? A Istra je tu sigurno zanimljiva jer je opća percepcija Istre, izvan Istre, jedne otvorene, inkluzivne regije, vrlo tolerantne, multikulturalne, više jezične i tako dalje, zemlje ili kraja dobrih ljudi, dobroga vina, kvalitetnijega i sve kvalitetnijega turizma, dakle i tako dalje. Međutim, naravno, kad se tu malo pogrebe ili ako ste tamo iz dana u dan ili ovdje u Istri iz dana u dan, onda znate da je jedno percepcija izvana, jedno je imidž koji se stvara kroz medije ili kroz turizam, a drugo su stvarne situacije. Mi smo kroz 30 godina doista prošli kroz jedan proces društveno-politički iznimno zanimljiv, proces koji je bio najprije u 90-ima isticanje politike regionalizma koji je imao neke svoje preteče u 80-im i 70-im ili čak krajem 60-ih godina. Proces koji je imao jednu svoju vrlo istaknutu vrijednost i važnost tijekom 90-ih, iako je iz raznih razloga nastao, ne samo kao opozicija onome što se uvriježeno misli opozicija hrvatskome nacionalizmu na razini cijele države u 90. godinama, razlozi su tu ipak višestruki, ali imamo i proces nekakvog hlađenja od 2000. nadalje, mirne, spore, polagane integracije za okruživanje nacionalnoga, u kojem neke teme koje su možda 90. bile vruće, to baš više i nisu. Dakle, neke stvari nisu još onako, da tako kažem, potonulo političko ili društveno dobro, ali sigurno nisu aktualne i ne mogu se, barem ne trenutno koliko vidimo, aktualizirati na onaj način kako se to činilo 90-ih. Mislim, zanimljivo je ovdje sad povlačiti razne paralele, lokalna ili regionalna istarska razina, nacionalna razina, nekakva šira razina. Naravno da se postavljaju pitanja što je to proces nacionalne integracije ili izgradnje nacije, što je proces izgradnje regionalnog identiteta, koliko su tu stranke koje su u nekim razdobljima bile dulje ili kraće na vlasti na nacionalnoj razini drugačije od onoga što je regionalna stranka koja je već dugo na vlast u Istri činila, ili su zapravo paradigme jednake, načini djelovanja jednaki, samo su predznaci drugačiji, a rezultat može uvijek biti bolji ili gori. Tako da, mislim da ta tema je intrigantna i zaslužuje svakako znanstvenu pozornost i bit će zanimljivo pratiti u sljedećih 5, 10 ili koliko već godina, naravno što će govoriti o aktualnoj situaciji uvijek politolozi ili antropolozi, sociolozi, ali evo, i vrijeme za povjesničare polako dolazi kada su
u pitanju kasne 90. ili početak 2000. i tu će Istra biti, nadam se, puno šarenija, puno življa tema od onoga kako se uobičajeno izdaleka o Istri razmišlja i misli. Inicijalna ideja za ovaj skupi izložbu potekla je od prijašnje dugogodišnje ravnateljice Etnografskog muzeja Istre Lidije Nikočević, koja je prije gotovo 20 godina u Austriji napravila istraživanje i izložbu o tome kako Austrijanci i nekadašnji vladari Austro-Ugarske doživljavaju Istrijane i tada je uspostavljena suradnja sa ljudima sa sveučilišta u Tübingenu. I onda se to tako zakotrljalo i oni su u stvari radili istraživanja koje su vezani za hibride identiteta. I malo po malo naša suradnja je krenula i oni su došli do ideje da bi u stvari istraživali baš te hibridne identitete u Istri. I oni to rade gotovo 4 godine, dakle nismo jedini, rade i širom svijeta. Mi smo jedni od 24 takvih hibridnih identiteta, tako da ne mislimo da smo mi Istrijani nešto posebno, dakle ima ih i svugdje drugdje. I došli su, najprije smo im davali svu našu literaturu koju smo imali, pa smo surađivali s njima, pa smo nabavljali kazivače, pa smo ih vodili po Istri i onda su se oni u stvari tu jako brzo udomaćili i oni dalje širili sve svoje istraživanja. I uvijek bi nam se vraćali, evo sad nam treba još to, sad bi još ovako, onako. I onda se desilo da je, u stvari su nam predložili da li bi mi bili domaćini njihovog jednog dijela prezentacije njihovog istraživanja, gdje koji bi se odnosio isključivo na Istru. Naravno, mi smo, kao što su oni stvarno jako poznati, tako i mi želimo se doživljavati kao tako neki važni muzej, iako je to mali etnografski muzej u Istri i to onda još u Pazinu. I desila se izložba koja je zanimljiva i po tome što je, obično se misli da su izložbe nešto manje znanstveno, a onda ovi ozbiljni znanstvenici kažu da je vrlo teško jedan doktorat od 300-400 stranica smanjiti, a da se ne izgubi bit i to pretvoriti u stvari u izložbu, taj jedan drugi govor, jedan drugi medij, i da mi je to bio veliki izazov. Tako da imamo prekrasnu malu izložbu koja je pokretna i nadamo se da će možda ići još negdje po Istri, iako je fizički teška, jer Njemci kad nešto rade, rade kako trebaju, robusno i vrlo praktično. I onda se desila ideja u stvari da bi oni htjeli napraviti malu konferenciju gdje bi i ljudi koji su iz Istre, kod znanstvenice iz Istre, koji se bave istarskim identitetima i istarskim tim hibridnim ili fluktuirajućim identitetima i multikulturalnošću, da oni međusobno stvari razmijene svoja iskustva i da vide ko se točno čime bavi. I stvarno je bilo 4 zanimljive tematske cjeline, još uvijek traje ova posljednja sa renomiranim našim znanstvenicima i razvila se jedna vrlo zanimljiva diskusija kako mi u Istri doživljavamo nas same, kako oni interpretiraju nas, gdje se nađemo negdje na nekakvoj sredini, šta ćemo sa našom manjinom koji su Albanci, šta ćemo sa našom manjinom koji su Talijani, da li su Talijani uopće manjina, gdje je prehrana, da li uopće postoji istarska prehrana, da li je istarska prehrana ona koja se nudi turistima ili nekakva druga prehrana. Dakle, bilo je puno zanimljivih tema i nadam se da će ta suradnja i dalje se nastaviti i da neće ostati samo na ovome, nego da ćemo i mi dalje biti svjetski muzej koji će ugošćavati i biti ravnopravni u stvari u znanstvenom i muzejskom segmentu sa jednom velikom i ozbiljnom Njemačkom. Pa da ovakav događaj obično postane kanal za upoznavanje ljudi, na kraju krajeva, oni koji se bave znanošću i koji imaju iste interese, kroz ovakav kanal se kvalitetniji ljudi upoznaju i kasnije nastavi suradnju na nekim drugim poljima. Da, dakle, i već se tu sad naravno priča o suradnji, već su tu sugestije, trebaš pročitati ovu knjigu, ja ovo smatram da to treba stvari izgledati tako, dođi ti kod nas na ovu konferenciju, ja ću sad raditi to, pa imamo neke zajedničke projekte, ove popularne evropske projekte, tako da je u stvari cilj znanstvenih konferencija izmijeniti iskustva, izmijeniti znanja, ali isto tako krenuti u nekakve nova zajednička istraživanja i ono što je nama uvijek zanimljivo da to bude vezano i uz Istru. Ravnateljicu smo zamolili da nam skup i izložbu pomalo nezgrapnog naslova, međunarodni stručni skup i izložba genealogija praksi diskursa o inkluziji i isključenosti u Istri, prepriča na istarskom dijalektu.
Dakle, ovo čime se čačakolaju, čemu povidaju ovi unutra, to bi u stvari trebalo biti koliko smo mi Istrijani zaprti u sebe, a koliko smo u stvari spremni se dati okolo i koliko ono će vaj govorimo, da li smo mi ti na vani izgledamo da smo jako pristupačni i smo jako multikulturalni, sva što mi moramo i svakoga čovjeka ćemo uzeti poli sebe i dobri smo domaćini, a s druge strane, da li je to stvarno tako ili je ono, ča moraš dojiti poli mene, da li ćeš stati s druge strane partuna, dakle ako mi nisi baš u rodu stoji tamo di si, a ću te povesti u konobu ako se ju što poznamo. Eko, u tome je nekakva priča od tih, nazovimo ih sad u ovom trenutku svakodnevnih ljudi do toga kako znanstvenici to tumače i genealoški, da li je to negdje stvarno tako ili smo mi pripisali ili ki nam je uopće sve to skupa prepisa, ko smo dobri, ko nismo dobri, ko smo gostoljubivi, ko nismo gostoljubivi, ko smo gostoljubivi samo za turiste ili smo gostoljubivi i za sve strance koje želimo ili forši ne želimo, da li se želimo prodati da smo multikulturalni ili u stvari želimo biti zaprti u sebe, da li je to uopće moguće danas u ovakvom svitu kakav je. I mislim da je sve negdje na pola i da smo u voju no i da smo prije bili ovakovi i onakovi i da smo danas toča jesmo, a bez svih tih drugih ljudi koji su nam došli i svi smo mi od nekuda došli, da ta Istra ne bi bila takova kakova je. To je sad u stvari baš opis djelatnosti Etnografskog muzeja. To je sad jušto opis djelatnosti Etnografskog muzeja, tako da gremo okolo, da ispitujemo ljude kiste časte, kamo pensate da trebamo pojiti, ča je bilo nikada, ča će biti sutra i mislim da je Istra stvarno bogata i mislim da smo toliko u stvari različiti, a i tu ima jedno predavanje baš jedinstveni u različitosti. Tako nekako bih i ja nas opisala, da volimo te nove ki nam dolaze, da volimo te neka nova istraživanja, volimo mi bi dio istraživanja, volimo da nam dolaze ti Njemci i da nas istražuju, ovo da reću, kakovi su ti Istrijani, volimo da smo nekad bili egzotični, pa su nas došli istraživati kao neka plemena u Africi, volimo da danas više nismo takovi, da moramo, sve to što su oni mislili da smo, danas to sve lipo pomalo servirati u agroturizme, a onda ono će jedemo doma i kakvi smo doma znamo samo mi. I nek bude tako. Gosti sa sveučilišta u Tübingenu o svojim su temama istraživanja održali predavanje i na Pulskom sveučilištu Jurija Dobrile. U Pulskom Cirkulu koncem travnja je svečano otvorena izložba učenika iz 6 evropskih zemalja kao i predstavljanje Erasmus Plus projekta Festival Tradicija. Na izložbi su se mogle vidjeti sve aktivnosti ovog evropskog projekta koji je započeo 2021. godine. U projektu sudjeluju škole iz Češke, Hrvatske, Italije, Njemačke, Slovačke i Rumunjske, dok je nositelj projekta Gospodarska komora Srednje Češke. U protekle dvije godine učenici i njihovi nastavnici su razmjenjivali iskustva u međusobnim posjetima. Na radionicama i izložbama su izrađivali predmete na bazi tradicije i to kroz suvremeni likovni izričaj. Hrvatski partner u projektu bila je Srednja škola primijenjenih umjetnosti i dizajna u Puli, točnije njihov odjel dizajna tekstila. Zapravo ideja samog projekta je nastala prije dvije godine kada smo krenuli jedan ajmo reći, lijepi krug posjeta i prijateljstva gdje se zapravo izučavala tradicija svake zemlje i prezentirala na jedan suvremeni način kroz poziciju umjetnosti, kroz neke kulinarske stvari i zapravo cilj je bio projekta nekako valorizirati kulturu svake zemlje, upoznati se međusobno kroz radionice, kroz predavanja i mislim da je bilo jedno lijepo iskustvo koje evo trajalo, kažem, kod nas u Puli završava sa 6. izložbom gdje će učenici opet pokazati što su radili na temu svoje tradicije. Cilj je bio da se svaki put kad se dođe u neku zemlju radi neki novi zadatak, nešto novo. Mislim da je to bilo jedno lijepo bogatstvo, jer uvijek kaže da bi upoznali druge, najprije moramo spoznati sebe i onda možemo lako upoznati druge i da je dobrobit koji su i djeca i nastavnici svih zemalja imali zapravo da su se družili, da su naučili puno jedni od drugima. Prezentacija izložba ovdje u Pulskom Cirkulu predstavlja finale ovog projekta koji je uspio povezati učenike i nastavnike iz 6 europskih zemalja i koji su se na taj način upoznali sa kulturom i tradicijom zemalja sudionica ovog projekta.
U Pulskoj Histriji će se od 11. do 13. svibnja održati prvi kongres o umjetnoj inteligenciji i robotici u medicini pod nazivom The Next of Health. Kongres je najavljen prošloga petka u Pulskoj komunalnoj palači. Na kongresu će se prvi puta u našoj zemlji na jednom mjestu govoriti o svim disciplinama medicine u kojima se umjetna inteligencija i robotika primjenjuju, a sve s ciljem poboljšanja liječenja pacijenata. Na skupu će biti obrađene danas vrlo aktualne teme korištenja robotike i alata umjetne inteligencije u medicini, pa će stoga i predavači biti stručnjaci koji imaju praktično znanstveno i medicinsko iskustvo u tim područjima. Govornici će biti i stručnjaci iz poduzetništva te inženjeri. Postoji neka fama u Hrvatskoj kako hrvatska medicina kasni 20 godina za Europom, za svijetom. To uopće nije točno i postoji bezbroj primjera koji pokazuju da to nije točno. A ovo je samo jedan od njih jer mi smo, na primjer, ovo naše Hrvatsko društvo za umjetnu inteligenciju i robotiku u medicini osnovali puno prije mnogih takozvanih razvijenih zemalja u Europi. Tako da smo jako ponosni. Osim toga, druga stvar na koju smo ponosni je da smo okupili zaista najbolje liječnike, dakle nekakvu hrvatsku liječničku elitu. A zašto mislim da je to elita? Jer svi mi kada liječimo naše pacijente ili kada pokušavamo dijagnosticirati njihov problem, mi uvijek razumijemo da ne možemo imati 100%-ni uspjeh ni u čemu. I naravno da nas, jednu grupu liječnika, jedan sloj liječnika to muči, kako što bolje liječiti naše pacijente ili kako što bolje postaviti dijagnozu, što točniju dijagnozu našim pacijentima. I mi težimo savršenstvu u tome. I to nas muči. I to je jedna frustracija i zapravo smo svi koji smo ovdje, koji ćemo doći ovdje u Pulu na kongres, smo razumjeli da je ovo alat, da je umjetna inteligencija alat kojim ćemo biti bolji dijagnostičari i bolji liječnici našim pacijentima, jer ćemo bolje razumjeti što točno treba raditi, što treba raditi preciznije, što treba raditi bolje, kako bolje njihov problem razumjeti. Član znanstvenog odbora kongresa, dr. Dragan Trivanović, se kao šef pulske onkologije i kliničar svakodnevno susreće s problemima u dijagnostici i liječenju. Umjetna inteligencija je već tu, mi nismo niti svjesni koliko je mi zapravo koristimo. Dakle, mi možemo govoriti da je to sadašnjost, ali ono što je puno važnije, ono je budućnost. Daću primjer, recimo u onkologiji mi danas više ne možemo liječiti ljude niti po knjigama, niti po tome što je neko napisao, nego mi definitivno moramo personalizirati, dakle, prema svakom pacijentu sve principe dijagnostike i liječenja. I sa današnjim resursima kojima raspolažu svi dijagnostički i terapijski centri u svijetu, dakle ne samo u Hrvatskoj, to počinje biti izuzetno težak posao. Upravo tu je mjesto umjetne inteligencije kao i svim drugim granama medicine, dakle vjerojatno ćemo kroz 5 godina biti svjesni onih riječi koje sada kao ovako početno pokušavamo u naše znanstvene i kroz naše stručna društva razgovarati, prepoznati, usmjeriti u nekom smjeru. Zapravo što reći nego evo, zahvaljujem se još jednom što smo dio ovog prvog skupa, a nadamo se uskoro i tradicionalnog i čitavog niza novih aktivnosti. Gradonačelnik Pule Filip Zoričić zahvalio organizatorima što su izabrali Pulu za domaćina kongresa. Drago mi je da smo evo kao grad partneri u ovom važnom događaju. Ono kad govorimo o gradu našem, ona danas na ovoj konferenciji su me pitali kako vidim Pulu za 20-30 godina. Vidim je kao pametan grad, kao zeleni i kao pametan grad. I to ide upravo u ovom kontekstu, tako da sam zahvalan organizatorima što ste izabrali Pulu. Dođete ovdje, mi ćemo sigurno sa biti dobri domaćini. Govoriti o znanosti i obrazovanju mislim da uvijek treba, svaki dan treba, kao što naglašavamo važnost kulture i identiteta našeg grada, tako u ovom dijelu aspekta razvoja obrazovnih institucija, poduzetničkog inkubatora itd. itd. Obzirom da se radi o novim područjima medicini, koje će biti u fokusu budućeg razdoblja, podsjećam i na suradnju sveučilišta u Puli od lipnja 22. godine, konkretno kroz sporazum o suradnji, na koji način će se razvijati ta suradnja, koliko je važna izgradnja znanstveno-tehnoloških inovacijskih centara, realizacija zajedničkih gospodarskih programa i projekata sa svrhom razvijanja i implementiranja novih tehnologija. U sklopu kongresa bit će omogućen i live streaming svih predavanja koje će studenti Pulskog sveučilišta moći pratiti, a i neki od njih će imati priliku doći uživo u Histriju. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za večeras u Indeksu. Do idućeg susreta za točno tjedan dana, lijep pozdrav!